Lijepi pozdrav svima. Moje ime je Tomislav, kao što je kolegica Mar rekla. Želim najprije dobrodošlicu izraziti vama, veličasni Taras. I možda da krenemo kratko da nam kažete o sebi, koju riječ. Da vas bolje upoznamo. Hvaljen Isus i Marija. Lijepi srdačan pozdrav svima. Hvala na pozivu, to isto je bilo malo iznenađenje za mene i malo treme. Dakle, ja sam grko-katolički svećenik Križevačke eparhije i profesor na KBF-u, s Katoličkom bogoslovnom fakultetu sveučilišta u Zagrebu, gdje predajem na katedri Svetoga pisma Novoga Zavjeta. Porijeklom sam Ukrajinac, rođen sam u Bosni, odrastao u Slavonskom Brodu. 20 godina sam predavao u Ukrajini i sad 2016. godine sam se vratio u Zagreb, u Hrvatsku. Kratko je slatko. Otac vam je svećenik isto? Da, otac mi je svećenik, grko-katolički, u Sibinju. Hvala na tom kratkom uvodu. To bi mogla tema za sebe biti, ali nećemo ići previše u nju. Nego bismo odmah krenuli. Naime, zašto ovaj susret? Ovaj susret s autorom, kao što vam je sigurno poznato, organiziramo ga dakle u sklopu manifestacije Noć knjige koja traje ovaj vikend 21. do 23. travnja. Neka naša podtema je riječ Božja i moć čovjeka, budući da je tema Noći knjige umjetna inteligencija pod naslovom Sanjaju li roboti električne knjige, pa smo mi u tom nekom duhu željeli staviti naglasak i biblijski, ali i na kršćansku nekakvu viziju svijeta i svega onoga što se događa, a to je dakle riječ Božja i moć čovjeka, jer čovjek isto, možemo reći, je dobio Gospodina, kako nas Biblija uče, kao što i vi pišete, dobio određene moći i sposobnosti, kao što znamo iz kršćanske antropologije, i da ja sada ne duljim, upravo je i to naslov, dakle, vaše knjige je nešto slično, dakle, aktualna pitanja biblijske antropologije. Ova knjiga je odgovor na mnoga pitanja, između ostalog, što Biblija kaže o umjetnoj inteligenciji. Pa kako je ta knjiga zapravo nastala i kako ste birali teme zapravo za nju? Cijela knjiga je nastajala uz niz godina i to moram reći zahvaliti pateru Kopreku, Ivanu, koji svake godine organizira neki simpozij u Centru za poslovnu etiku Fakulteta filozofije i religijskih znanosti i sveučilišta u Zagrebu. I dakle oni su predlagali različite teme koje nemaju neke veze sa Biblijom, kao recimo demografija, nepotizam, održivi razvoj, migracije, umjetna inteligencija, jučer je još bilo o klimatskim promjenama. I onda nekako pitanje sa jedne strane, koji ti poslije kakve ti veze imaš sa tim uopće, ali u stvari smatram da smo nekako sudionici te Biblije, te Božje riječi i možemo pogledati na različite teme upravo s točke gledišta Biblije, Svetoga pisma. A teme su mi zanimljive bile zato što dolaze izvana. Kao bibličar, kao teolog, baviš se svojim temama. Tražiš ono što te zanima, ono što voliš, što čuješ, na to odgovaraš. A ovakve teme postanu u stvari jedna provokacija, nekako se otvoriti i pogledati ima li nešto o tome, mogu li nekako o tome govoriti. Tako da je to bio jedan izazov, veoma zanimljiv, pogotovo umjetna inteligencija, ja bih rekao još i nepotizam, dosta zanimljiv, demografija, to nisu neke teme koje govorimo baš iz biblijske teologije, toga u stvari Bibliji jako je, to jest ne može se reći da nema, jer se nešto može naći, ali ipak nisu neke centralne teme. Tako da je to nastalo zahvaljujući tim predavanjima, cijela knjiga. Pa upravo je to zanimljivo jer čovjek se pita što bi Biblija mogla reći o umjetnoj inteligenciji, naravno s obzirom da je to nešto baš najnovije doba. Dakle, međutim ono što se meni svidjelo u vašoj knjizi u uvodu, citirate, već sam zaboravio autora, međutim onu izreku, netko je rekao, Bibliju ako i ne čitaš, ona je u tebi. Jel? Dakle, Biblija je vezana uz konkretni čovjekov život, pa čak i u svakidašnji dotiče zapravo sve, u sva područja života, pa tako onda
Prema tome možemo vidjeti, postoje neka načela koja onda izvlačimo i koja nam onda oformljuju naš način razmišljanja kako možemo gledati na stvari koje nas se okružuju. To ste vi upravo učinili, dakle, u ovoj knjizi. Pa evo, recite nam onda što Biblija nam može reći o umjetnoj inteligenciji. Sad kažem, uvijek je ovdje čega krenuti. Recimo, izazov kod ovoga predavanja, u članku bile su etičke smjernice, to je povezanost umjetne inteligencije i etike. I tako reći, radeći na tim etičkim smjernicama koje se nude, koje su dosta problematične, u stvari čovjek kao da sam određuje onda moral, to jest kako ja se odnosim prema umjetnim strojevima, prema robotima, dok u Bibliji imamo ono stablo dobra i zla, to je spoznaje dobra i zla, koje Bog zabranjuje, ne dozvoljava čovjeku. Iako ga je čovjek uzeo plodove sa tog stabla, zanimljivo je da Bog ne istiruje iz raja čovjeka zato što je pojeo. Dakle, ne kažnjava ga zbog toga. Dakle, ta njegova mogućnost spoznati ostaje, nego onemogućava mu imati pristup u isto vrijeme i stablu života. Sad, ja sam iz toga u stvari malo razmišljao da li mi možemo uopće stvarati tu etiku, tu moral za robote. Šta to znači za nas? To jest, da li je, dakle, evo, kršimo ono što je Bog rekao, zato što želim stvoriti svoj svijet, svoju viziju Boga, čovjeka, svijeta, i onda, evo, sad ćemo mi sjesti i napraviti. Zanimljive su te etičke smjernice koje je ponudila Evropska unija glede umjetne inteligencije, ali uvijek postoji pitanje onda kršenja. Što ako neko prekrši to? Ko će ga kazniti? Onda, da li se te smjernice odnose na čovjeka koji proizvodi robota ili robota koji bi trebao imati neke moralne smjernice? Ali robot, umjetna inteligencija nema savjesti, nema, to jest, što znači moralno odlučivati, što znači imati tu slobodu, ima autonomiju, da. Možda nekog rada, inače ne bi nam bila korisna, to jest, ako biste morali sve raditi sami, šta će vam taj stroj. Dakle, ima neku autonomiju, ima neke algoritme na temelju kojih nešto odlučuje, ali da li osjeća neku krivnju, da li se može pokajati, da li se može obratiti, da li može ispraviti. Tehnički neke stvari da, ali evo, može li čovjek odrediti neki moral za one koje proizvode i za, recimo, za sam proizvod. Dakle, to je prvi bio izazov, to jest ne krši li ovdje čovjek u stvari ono što je Bog njemu rekao, ne diraj. Evo, postoje neke norme. S tim što, kad malo bolje čitamo Sveto pismo, kad gledamo te Božje norme, one nisu stavljene kako bi ograničili stvaralačku moć čovjeka. Zato ne vidim da ne bismo smjeli se baviti umjetnom inteligencijom, razvijeti, nego stavlja nam, u stvari upozorava nas da ako pređemo jednu granicu, izgubit ćemo život. To jest, da znamo na vrijeme se zaustaviti, da u stvari cilj je život, a ovo je jedno sredstvo. To jest, neke stvari ja mogu pokrenuti, ali imam li ja snage to završiti, imam li ja snage stati na vrijeme? Evo jedna, ja bih rekao isto zanimljiva stvar iz Svetoga pisma, taj 7. dan počina, po kojem isto pišem u jednom drugom članku u ovoj knjizi, poglavlju, zašto Bog odmara 7. dan? To je da li se umori od rada. Ali na taj način pokazuje da on može zaustaviti svoju stvaralačku snagu. Pokušajte zaustaviti vlak koji ide 200 km na sat ili auto. Kakve vam kočnice su potrebne da zaustavite takvu snagu? Jer sada je čovjek pustio jednu umjetnu inteligenciju, pustio tehnologiju, koliko ja mogu to držati u rukama. Da li sada mogu zaustaviti? Ja bih rekao, neki procesi su već otišli nepovratno. Neki procesi se više ne mogu zaustaviti. Sad potrebno je vidjeti, ajde da barem kontroliramo.
Znate, imam ogromnu snagu koja je u mojim rukama, sad da li mogu kontrolirati tu snagu. Tako da ta zabrana u stvari nije, ja bih rekao, neko ograničenje, nešto nemoj to raditi zato što ćeš postići, ne znam, tu razinu, postaćete kao bogovi, što Bog u stvari i želi, nego možeš li ti kontrolirati to što proizvodiš. Rekao bih da je to jedan izazov. Drugi izazov, ovo što ste isto već spomenuli, to su ti odnosi. Dakle, Biblija nam govori o nekakvim odnosima koji postoje između čovjeka i Boga, između čovjeka i zemlje, između čovjeka i čovjeka. Sada, gdje tu uklopiti odnos između čovjeka i robota, čovjeka i umjetne inteligencije? Sad neko, sve više pokušava se staviti na istu razinu sa čovjekom, već imamo, mislim da je to već u Japanu, da je jedan robot dobila i osobnu, to jest putovnicu. Dakle, Saudijska Arabija je udijelila državljanstvo robotu, tako da, to je filozofija. Da, sad, da li ona ima tu osobnost, to je jedna stvar, to je jedno pitanje, dakle, čovjek, odnos, ili što mi bismo često željeli da bude čovjek stroj, u smislu da ja, recimo, kažem telefonu, da kažem nekom robotu, to radi, da on radi ono što ja njemu naredim, a ne ono što on zna. Recimo, stariji ljudi sa računalima, oni bi htjeli nešto, on njemu glasi nešto drugo. To da bude tako pametan robot, da on mene, da može pročitati moje misli i to napraviti. A ima, ja bih rekao, i ta jedna sfera gdje se stavlja robot, da možemo stvoriti neko od koga ćemo kasnije ovisiti. To jest, možemo stvoriti jednu inteligenciju, ali i jednu snagu, jednu moć, koja može kasnije nama upravljati i odlučivati da li ćemo mi biti njima potrebni ili ne. Da mi ne postanemo jedan tehnološki više. Dakle, ako robot bude sasvim autonoman, sve odlučivati što mu treba. Hraniti ga treba, ne treba. Što će mu trebati? Zašto će mu trebati čovjek? Uopće. Tako kažem, postavlja se ta pitanja. Mislim da je malo rizikovno govoriti o nekom četvrtom odnosu. Mislim da bismo trebali naći upravo to mjesto, taj odnos između čovjeka i stvorenog svijeta i staviti sve to što stvaramo, dakle robote, umjetnu inteligenciju, i taj odnos prema svijetu kojeg čovjek mora razvijati, barem tako govori Sveto pismo, dakle i upravljati. On je odgovoran za to da to funkcionira. Još kratko na tome, dakle, taj dio, kad sam čitao u vašoj knjizi od ta 3 primarna odnosa, nekako sam si, kada čitamo Sveto pismo, znači čovjek stvori Adama, stvori sve životinje, Adam gleda oko sebe, ima taj vertikalni ono, znači Gospodin je taj koji s njime razgovara, znači poslije ga traži po vrtu, kad pita Adame gdje si, slika jednog direktnog, možemo reći, neposrednog odnosa, vidi životinje, vidi da su one dobre i lijepe i dobro stvorene, međutim s njima ne može uspostaviti odnos ni kao sa Bogom i zapravo vidi netko mu treći nekako nedostaje. To je taj treći možda primarni odnos, Bog stvara onda ženu, odnosno čovjek prema čovjeku je ravnopravan. I sada se tu negdje treba smjestiti umjetna inteligencija. Postoji velika opasnost da je, dakle, to je taj transhumanizam također koji od umjetne inteligencije želi stvoriti božanstvo. Znači, zamijenio si Boga, dakle, krivi jedan odnos, možeš ga staviti kao nešto što je ispod tebe ili tretirati ga kao ravnopravno, što isto vjerojatno nije baš najzgodnija solucija, dakle, da su oni nama ravnopravni, jer jednostavno, kao što ste rekli, niti imaju savjest, niti svijest, nego su uistinu programirani. Sve do možda pojavka neke super inteligencije, koja je isto jedna mogućnost, koju za sad ne vidimo, ali neka generalna super inteligencija koja bi bila ili vrlo slična, ili toliko slična samosvjesnom biću da ne bismo mogli razlikovati. Je li doista samosvjesno ili toliko dobro kopira ljudske misalne procese da mi onda, da izgleda kao da je savjesno. Dakle, evo u tom nekom odnosu, koji bi bio, kako bismo smjestili onda to kao nešto ispod čovjeka, ravnopravno čovjeku, kako spriječite ovo što ste sve govorili, da ne povjerimo prema nekoj distopiji
distopijskoj budućnosti gdje će nas pojesti naš vlastiti stroj. Gledajte, Biblija nam isto dosta jasno kaže, to jest da nijedan čovjek ne može načiniti Boga sebi slično. Jako zanimljiv izraz kojem slučajno nađeš nekad nešto čitaš, to je knjiga Mudrosti, 15. poglavlje, 16. 17. redak, i onda objašnjava zašto on je ocjenio od svojih svetinja jer je živ, one nisu. Dakle, ovdje, recimo, mislim da nema smisla govoriti o mogućnosti toga da čovjek može stvoriti novo božanstvo. U smislu da ga mi tretiramo kao naše to što ga mi možemo, to je idolopoklonstvo. To ne morate ni imati robota, možete uzeti neki štap, neko drvo, bilo šta, uzmete novac. Danas to je uvijek je postojalo. Dakle, to što čovjek stvara može uvijek sebi pretvoriti kao božanstvo, s tim da je ovo malo, možemo reći, življe, zanimljivije. U knjizi Otkrivenja čitamo o tome, o drugoj zvijeri koja daje, to jest uživljava kip prve zvijeri, pa onda ova govori i tako dalje. Sad, da li su to bile prevare, da li su to, ne znam. Ali, dakle, to je uvijek postoji. Odnos prema svijetu je jedan odnos, danas, to jest nalazimo tamo jednu hebrejsku riječ koja znači, mi je prevodimo kao liturgija, vad, to jest da čovjek služi, aboda, to vam je liturgija, služenje, ali taj termin u stvari znači ne nekome služiti, recimo služiti svijetu u smislu da on diktira pravila, nego u stvari znači upravljati, brinuti se, ali ja bih rekao i uređivati. Čovjek nije pozvan od Boga da sačuva svijet u onom stanju u kojem je Bog njemu predao. Mislim da tu nekada, evo recimo, na koji način tu je ekologija isto povezana. Dakle, najbolji način očuvanja svijeta, ne dirajmo. Ne dirajmo prašume, ne dirajmo šume, ne dirajmo polja. Da, ali čovjek je pozvan razvijati, to jest poboljšati tu situaciju. Zašto ne? To jest da donese plodove, njemu je povjerena zemlja da je razvija. Jer očekujemo novu nebo i novu zemlju. Tako da mislim da taj odnos prema dakle, svijetu, prema stvorenom, prema životinjama, nije jedan odnos da ja gledam odozgora na to sve. Nije jedan odnos da ja gledam da su to samo instrumenti koje ja iskorištavam. Nego to je nešto dragocjeno koje je Bog meni povjerio, ali povjerio da ja to još poboljšam, da napravim još bolje. Tako da ne vidim ovdje problem da se u taj kontekst, u taj odnos stavi umjetna inteligencija. Jer što se tiče ovoga odnosa čovjek-čovjek, dakle Adam-Eva, hebrejski tekst kaže da Adam nije našao nikoga ko bi bio u stvari nasuprot njemu. I Bog stvara ženu kenegdo Adama, dakle neko ko će u stvari omogućiti Adamu, čovjeku, da postane čovjek. Bez Eve Adam ne može postati čovjek. Ne može postati čovjek sam, ostao bi cijelo vrijeme sam. Ne može imati djece, ne može dalje rasti, ne može se razvijati, ne može ispuniti svoju misiju. Ali potrebno je neko ko će, ja to malo kažem, ovako šalići se možda, ko će ga otesati. Znate, taj Adam isto zahtjeva malo nešto i onda treba neko ko će biti protiv njega, to je protiv, nasuprot njemu, i upravo to će dati mogućnost jednog čovjeka. Ali žena isto treba. Tako, upravo taj odnos. Sad, u tom odnosu, recimo, ako stavim tu robota i čovjeka, robota isprogramiram tamo nekog psića, nešto ovo. Znam da ako je igračka za djecu, kako treba reagirati. Ali nikada mu neću dati onaj pravi odnos kao recimo neki domaći ljubimac koji može se i razboliti, koji možda nekada može biti malo onako drugačije, nešto drugo primijetiti. Ne mogu kontrolirati. Ako napravim takvog robota, savršenog recimo, koji funkcionira, on će imati svoj algoritam.
prema kojem će raditi. I neće mi omogućiti nikad da se razvijem, da postanem bolji ja. Evo, zato mislim da taj odnos isto je ovako malo izazovan. Problem je što današnja umjetna inteligencija, ja bih rekao, već sada može izgledati da ima savjest, da ima osjećaje. To smo vidjeli i u mnogim filmovima isto. Zanimljivo gledati kako pokušavamo dati robotima i izgled čovjeka, da ga ne možemo prepoznati. A ne samo izgled, nego i, recimo, sada, da li glumi osjećaj? U nekim filmovima glume osjećaj, u nekim filmovima ne glume osjećaj. Jedan robot dječak želi postati pravi dječak. Razumijete, to je sve te neke stvari, ali tako da danas više ne možete znati, recimo kad napišete isto ili na ovaj ChatGPT, šta će vam odgovoriti? Da li je neka poezija, pjesma, da li je napisao robot, da li je napisao čovjek, esej koji pišu studenti, da li je to napisao robot ili su to napisali studenti. S tim da još mogu ubaciti, evo napravi nekoliko grešaka da ne izgleda previše savršeno. To je kako ga isprogramiramo. Danas ne mogu više prepoznati, tako reći, plodove rezultata. Ali ja bih rekao da se tu krije jedna od možda najvećih opasnosti za ljudsku slobodu, zato što današnja, ja bih rekao, najveća oružje, najveća snaga je informacija. Robot, kompjuter, računalo danas imaju najviše informacije. Sadržaj. Oni je pretražuju, oni je mogu u sekundi pregledati tu informaciju koju ja ne mogu ni zamisliti i on nudi tu informaciju. Evo, mi prihvaćamo zdravo za gotovo ako upišete u Google, ako upišete u chat i tražite neku informaciju, da je to što ste doveli rezultat, da je to istina. A što ako nije? Jer sada sve češće se i sa ovim chat ti isto i sa drugim stvarima ispostavlja da zbog nekih razloga daju pogrešnu informaciju. Sad, da li su sami pogrešili, da li su isprogramirani da pogreše, s tim da kasnije imate posljedice, nekoga može optužiti u nekom zločinu i kako ćete dokazati. Dovoljno je samo krenuti. Evo, mislim da je to jedna sfera veoma delikatna, upravo sa tom informacijom i dezinformacijom. Mi danas imamo informaciju neku, ali evo, ona je u knjigama, ona je u novinama, u člancima, ali koliko meni treba vremena da ja prelistam dođem, a umjetna inteligencija u stvari tu informaciju ima u malom prstu. Znate, i može iznijeti svu tu informaciju odmah. Ko može provjeriti koliko je ta informacija točna? Gledamo sada rat u Ukrajini, pola rata se vodi upravo u tom prostoru informatike, u medija, sve ovo, ko laže, ko ne laže, što se govori, jer to stvara isto nekakav osjećaj ili pobjede, ili ne znam, neriješenog, ili straha. Dovoljno je da samo kažem neku informaciju i odmah smo svi sretni. Sad, da li je lažna ili nije, mijenja se. Evo, sad mislim da tu upravo umjetna inteligencija preuzima jednu veoma ozbiljnu sferu i sad, da li je to moguće kontrolirati? Sumnjam. Teško. Vi ste zagrebali, profesori Tarase, po toliko, stalno smo zagrebali po površini toliko pitanja koje se otvaraju. Možda da dođemo, odnosno da se vratim na konkretno, spominjali ste ChatGPT. Ja sam za ChatGPT čuo možda prije godinu i pol kada je on bio zatvoren. Ono što se dogodilo, mislim da su u 11. mjesecu 2022. je otvoren za javnost. Dakle, riječ je o jednom chat botu, to je dakle umjetna inteligencija s kojom možete razgovarati u dijaloškoj formi. I dakle, evo, kao što ste rekli, odgovore na pitanja, piše čitav esej. Zapravo ja sam jedan mali pokus učinio, to ćemo pred kraj, evo, zadao sam zadatak ChatGPT-u da mi da nekoliko pitanja i dao je odlična pitanja, dakle, jedno od njih ću i postaviti jer me zanima što dakle to mislite.
I zapravo evo to otvaranje za javnost je polučilo veliko zanimanje. Znači na jednom je sada buknulo to zanimanje za umjetnu inteligenciju, ako bismo išli uspoređivati po Google pretraživanjima, dakle taj broj pretraživanja koji je indikator nekakvog interesa javnosti je jako porastao. Ono što se događa, postoji puno vrsta koje su dostupne i običnom čovjeku, dakle u smislu kreiranja fotografije ili slika iz takozvanih promptova, znači daš mu nekoliko riječi i računalo u nekoliko sekundi izbaci više varijanti te slike, dakle po svojoj nekoj ideji. Nekad ispadne dobro, nekad ne, ali to je sad jedna umjetnost. Kako ću zadati pravu naredbu da dobijem ono što će biti željeni rezultat. Dakle u tom smislu postoje puno sada već poboljšanje fotografije i tako dalje, doista izgleda kao da je neko snimio pravu fotografiju. Dakle, u tome smislu. I sam ChatGPT, ja se koristim njime već par mjeseci i stvarno je odličan je alat, ali samo alat. Ono što postoji, dakle, su naprednije varijante, ovo je samo nešto otvoreno za jedno, znači postoji i ono što je opće poznato je primjerice vojna industrija, sve te tehnologije ima nekada i godinama unaprijed. Znači ono što je dostupno i doista čovjeku je zapravo puno sofisticiranije od nas prosječnih korisnika interneta. Pa evo u tom smislu, taj ChatGPT koji ljudi koriste i koji se može koristiti, kako sada da se jedan običan čovjek, možemo reći vjernik, se može postaviti prema tim stvarima. To je neka, možemo reći, treća revolucija koja se događa. Bio internet, zatim društvene mreže u vidu informacije, kao što ste rekli, i sada umjetna inteligencija. U tom svoj toj šumi, kako se snaći? Bilo malo otkriće, kad sam sudjelovao tim nekakvim i radionicama i sve, kada su rekli da recimo pitanja na ChatGPT o nekoj osobi koju poznam, ili o sebi koji su neki radili, dobije netočnu informaciju. Recimo pitamo nekom tamo profesoru znanstveni, on kaže kada se rodi sve je točno, onda kaže napisao je te i te godine taj članak i u tom članku govori o tome. Ali toga nema u tom članku. Evo sad, kako mogu filtrirati gdje je to istina? Evo mislim da je to zaista jedan veliki problem. Sa druge strane, ako želim, ne znam, tamo nešto saznati, evo, ili neku riječ, šta znači, koje je značenje, ili neki događaj povijesni, mogu napisati i on će mi sigurno dati jedan jako točan pregled povijesnih činjenica. Ja mislim da je to, dobro ste rekli, alat. Treba znati alat koristiti. Jer jednim ti istim alatom ja mogu napraviti dobro, mogu napraviti zlo. Nož je isto alat. Mogu narezati kruh, ali mogu i nekoga ubiti. Razumijete, sad pitanje je kako ću koristiti taj alat. Ovo je veoma moćan alat. Pitanje je da li ga mogu kontrolirati. Pa mislim da postoje, gledajte, mi imamo neka ograničenja. Vozačka dozvola, ne dajte djeci auto. Iako može biti sposobno ili sve, ali postoje neka ograničenja. I dobro. Ne možeš kontrolirati, ne možeš voziti neki stroj. Iako je to sve automatizirano, ali da li imaš, to jest da li možeš donositi odluke? Evo, to jest još jedan od problema umjetne inteligencije je upravo donošenje odluka. Na temelju čega? Umjetna inteligencija donosi odluke na temelju algoritma. Ovdje sam malo sam u knjizi možda spomenjao, to jest može proanalizirati situaciju ako treba spasiti. Recimo, neko je sa autom sletio u rijeku, ne znam, tamo otac sa djetetom i sada robot spašava i on može proanalizirati i vidjeti, recimo da dijete ima 20% mogućnosti preživjeti, a otac ima 70%. I on je isprogramiran da spasi onoga koji ima više mogućnosti preživjeti. I dakle spasit će oca. Što će uraditi bilo koji čovjek ako se tako ne dogodi? Spašavat će dijete. Pokušat će. Onda druga stvar, ako ja i spasim dijete, ali ne spasim oca, mene će uvijek savjest mučiti što nisam još nešto učinio. Uvijek će mi ostati to u životu robot. Ne. Njega neće mučiti savjest
zato što on nije nešto uspio učiniti, što nije ni morao učiniti, za što nije isprogramiran. Evo, ali to donošenje odluka, mislim da je to dosta jedno delikatno pitanje. Znate, zašto se, na temelju čega se donose odluke? Da te odluke, evo recimo sada da se govori o umjetnoj inteligenciji u vojnoj industriji, dobro ste rekli, ima ih jako puno, zahvaljujući toj umjetnoj inteligenciji spriječavaju se i rakete i to sve. Čovjek nema mogućnosti tako brzo nešto vidjeti, proanalizirati, ali kad dođe jedan dan da sama umjetna inteligencija odlučuje gdje će i koga ubiti ili na koga će baciti bombu, onda mi nećemo znati na temelju čega. Evo, pitanje je uvijek donošenje odluka i odluka od kojih ovisi nečiji život. Kad ste već spomenuli, dakle, ta etička načela, ono što sam spomenuo ranije, to sam, evo, kad sam pripremao se za ovaj naš susret, onda sam rekao, idem napraviti jedan eksperiment i ušao sam u ChatGPT i zadao sam i zadatak, dakle, da na engleskome i onda da mi da nekoliko pitanja i da to sve skupa prevede na hrvatski. Ja sam to vam poslao da vidite, impresivno, dakle, što sve može. Ovakav zadatak sam zadao. Zamislite da ste voditelj intervjua s autorom koji je pisao o umjetnoj inteligenciji i etici njezina razvoja. On podsjeća da postoje određene opasnosti u odnosu čovjeka s umjetnom inteligencijom. Postavite mu 3 cinična, 3 ironična i 5 neutralnih pitanja o ovoj temi. Zašto? Htio sam vidjeti kuži li razliku, pretpostavio sam da kuži, razliku između evo tih, možemo reći, tona s kojim će pitati neko pitanje. I doista, evo, računalo i postavilo pitanje i prevela ih od tih, ne znam koliko, evo nekoliko. Ja bih izabrao jedno, koje spada u skupinu ironičnih pitanja, barem prema ChatGPT-u. I on pitanje, dakle, umjetna inteligencija, evo, direktno za vas, profesor. Kaže robot, ako programiramo robote da slijede etička načela, nećemo li stvoriti novu vrstu super moralnih bića koja će nas u usporedbi, dakle, s njim učiniti lošima? Ali ne znam koliko je dubina zapravo pitanje, ali znači robot će slijediti načela i to će činiti bolje nego mi, jer mi imamo neka načela, ali ih se često ne držimo, a robot će ih se nepogrešivo držati, što će dati privid da je možda bolji od nas. Slijediti načela nije moral. To jest, moral je odluka. Moral je donošenje odluke, algoritam, kažem, odlučuje između toga i kako ga isprogramiraš, on će to raditi. On ne može drugačije raditi. Ali to nije, dakle, ni čovjek, to nije ni sloboda. U stvari, mislim da je ovo više ovako malo pitanja, ajmo nečemu porazgovarati, ali u stvari nešto što je nemoguće. Jer u stvari, što znači slijediti načela? Načela čega? Ako sam ga isprogramirao da kad pritisnem, ne znam, na tipkovnici A, da on upiše A, šta je to? On je sad moralni, on sada meni diktira da kad ja kažem A, nisam onda možda izgovorio, ali A, neko drugačije, govoriš u čemu bi to bio moral? Kažem, pitanje uvijek tih na što se odnosi. Da li, jer vidite, sam Bog, on daje čovjeku slobodu. Čovjek je uzeo, stvari, Bog mu je to ponudio, ali na svoj način, da primi od Boga. Čovjek želi sam odlučivati što je dobro za njega, što nije. Osim toga, mislim da još jedna stvar koja bi se trebalo nekako uvesti ovaj razgovor o umjetnoj inteligenciji, da sloboda nije odlučivanja između dvije stvari. To je da li ću ići sad lijevo ili desno. I sada mene niko ne uvjetuje da moram tamo. Sloboda je mogućnost izabrati dobro. Ali ja mu dobro moram prepoznati. To jest, sloboda nije, evo, sad 50-50 ili sad računalo mi kaže, evo, ovdje imaš više mogućnosti uspjeha. Ali što izabrati? Jer u kršćanskom moralu kada govorimo o grijehu, koji je isto slobodan čin, ali to je izbor zla. To nije prava sloboda, to je uvjetno na kraju kraja.
Tako da kažem, ovdje čini mi se malo pitanje, mislim da roboti nam, iako već je, ja sam bio svjedok toga, to je još u Ukrajini bilo, imali smo, mislim da je on digitalizirao cijelu Bibliju i htio je čak napraviti kao neku aplikaciju koja bi mogla ispovijedati. Znači, upišeš ovako ili izabereš, sad ne znam kako idu klikovi, i onda dati, recimo, pokoru i tako sve. Znate, neka ideja, ja sam ga samo pitao, pa vi znate da je, a na kom jeziku, kažem, bit će aplikacija, a grčki tekst, to jest biblijski tekst, da li će biti na hebrejskom ili na grčkom? Pa kažeš, to nije napisano na ukrajinskom, kažem, nije. Dakle, imate sinonime, imate sve stvari. To jest, nekako, kao da se želimo igrati sa tim. Znate, ali ne može odlučiti, može mi ponuditi, evo zaista brzinski može mi naći tu informaciju, ali ja je moram sam iskoristiti i moram sa njom napraviti nešto dobro. Evo, ja bih rekao da je to taj izazov. Čovjek ima mogućnost činiti dobro. Robot čini ono za što je isprogramiran. Sad, ovdje imate puno tih kao ideja, tih zakona robotike, Asimova koji govore, evo, čovječji život i tako dalje, što postavlja druga pitanja, dobrobit čovječanstva, kojeg? Ona koja ima prihode iznad toliko i toliko miliona? Ili za sve? Ko koristi danas dobrobit? A možda nešto da i eksperimentiramo na onim siromašnijima, da vidimo kako funkcionira. To jest, koliko je tu u stvari povezano drugih stvari u tome svemu odlučivanju. Ko je taj čovjek kome taj robot će donijeti nešto bolje sutra? Da li smo to mi koji živimo u Europi, u Americi, a imali i prilike, mogućnosti oni koji su u Africi, u Aziji? Da li smo tu jednaki? Evo, činimo dobro. Sad za jednoga ću uložiti, ne znam, tamo možda milijone, milijarde, da razvijem neki stroj koji će mu pomoći da živi još, ne znam, tamo 3 tjedna duže. A ovdje će ostaviti gladne milijone ljudi. Evo sad, kako će taj robot, kako on može odlučiti? I on ne može raditi nešto drugo za što nije programiran. Evo, kažem, kad dođemo do tih stvari da robot može danas odlučivati, mislim da je to jedan od tih većih izazova, ipak automobili, auta, koji, kako spriječiti neki udes, to jest, ako ne možeš izbjeći, što bi on trebao uraditi, koga bi trebao sačuvati u životu, svog vozača ili pješaka, ako on će izračunati ko ima više šanse da preživi. Ali ja mislim da niko neće sjesti u auto koje je tako isprogramirano da u slučaju nekog udesa prvi koji se eliminira je vozač. I još da platim to auto, tako je. On se nada da će to biti isprogramirano, da će ipak vozač je najsigurniji. Ja bih išao korak dalje, onaj koji proizvodi automobil, vjerojatno ga neće nikada napraviti na način da ljudi ga ne žele kupiti od njega zbog takvih stvari. Znači, u pozadini se često, nažalost, ono što ja vidim, se krije interes. Znači, što se sada događa? Evo, Microsoft je izbacio svoju tražilicu interneta sa autonomnom, odnosno sa umjetnom inteligencijom. Google ima svoj OpenAI koji je stvorio ChatGPT. Usput budi rečeno, Elon Musk koji nismo spomenuli, evo jedno ime u ovom kontekstu koji se često spominje, ima nekog udjela u firmi OpenAI koja je razvila ChatGPT 3, sada već razvija ChatGPT 4. U isto vrijeme on upućuje na javni apel da se razvoj umjetne inteligencije zaustavi na 6 mjeseci, ali si u prvom redu pridonio tome. Znači, tu se isprepliču neki veliki interesi i obično to se svede oko, zapravo ima jači interes i više kapitala da ga u njega uloži. Tako ta utrka onda na kraju ispadne. Sve se naravno smješta u kontekst čovjekovog nekog širokog želje za napretkom, znači za poboljšanjem čovječanstva. Moj dojam je većina tih direktora tih firmi imaju neku želju poboljšati čovjekov život ili možda zapadnog čovjeka, evo, i tu se uvijek segregiramo, ali će smatrati da čine ono što je dobro. Međutim, u praksi, konkretno i praktično,
to je zbilja za svakog čovjeka dobrobitno, koliko samo za neke i imali veze, evo, dakle, kao što ste rekli, je li to za ljude koji su iznad nekakvog imovinskog statusa i tako dalje. Dakle, u tome smislu, evo, moj dojam je da ta utrka je neizbježna i da neće uvijek ići na dobrobit, i ne ide zapravo na dobrobit svakog čovjeka, nego slijede interese, pa velikog novca i velikih utjecaja. Kako tu se orijentirati? Gledajte, ima nekoliko tih, što i Europska unija nudi, tih nekoliko moralnih principa. Ja bih samo spomenuo, dakle, jedno je da ja mogu isključiti stroj. Što znači, iako je to već pitanje autonomije. Jer ako ja stvorim neki robot koji će energetski postati autonoman, kako ću ga ja isključiti? Ja ću mu staviti neki kod, tako? Ja moram spriječiti da neko drugi može njemu dati neku drugu naredbu. Dakle, on mora imati neki krug. Što ako se on dosjeti na koji način ja njega želim isključiti i jednostavno mi kaže ništa od toga. To je jedna stvar. Dakle, kada se govori o toj robotici, ali sigurno programiran da to ne učini. Da, ali on je programiran da se on razvija. Znači moći će donijeti odluku. Pa, on je programiran, to jest da uči. To jest, ja imam robot, ja sam ga napravio i on sada uči. Pa uzmite pa najobičniji usisivač robot, je li tako? On uči vaš stan, uči gdje šta ima, na koji način se kreće i onda, to jest on je naučio. Sad, tu sam se zaustavio, tu dalje mu više ništa ne treba. Ali stvaram neki jači sustav, negdje više, gdje on ponovo može učiti. Recimo, učiti voziti auto, on uči voziti auto. Ja njega isprogramiram, ne znam, 90 on vozi, ali sa svakom vožnjom on zna nešto više. Sa svakom vožnjom on stječe iskustvo. I kad sada u jednom trenutku on shvati da on ima jedan minus, dakle te autonomije gdje bi on mogao biti isključen. I odluči da je spriječi. To je jedna stvar. Druga stvar o kojoj se isto govori u ovim smjernicama je transparentnost. To je jako zanimljivo i ja bih rekao, na to bismo morali malo inzistirati, jer ne radi se o moralu, etici robota, nego onih koji proizvode, koji financiraju i postaviti pitanje zašto, za koga i kako taj stroj funkcionira. To jest, mislim da u ovoj umjetnoj inteligenciji ne bi smjeli biti zatvoreni programi. U smislu da neko ne zna na temelju čega on je odabrao, recimo, taj piksel kako bi napravio tu sliku. Ja sada ne znam, tako, ja mu sam dao zadatak, ali vi ne znate zašto je on postavio ta pitanja. Evo, neki su otvoreni, ali većina je zatvorena. I sumnjam da imaju želju otvoriti. Da. To će biti sigurno veliki problem. Dakle, pogotovo ako recimo ovaj chat ili tako dalje smogne pokrenuti neku stvar. Recimo, ne samo da ja dobijem informaciju, da ne kažem, nego da ja nešto pokrenem, da ja nešto uključim, da ja nešto isključim. Znate, da. To jest, pokreće se taj inteligencija, ali povezana i sa mehanikom. Sad ta mehanika je puno snažnija od čovjeka. Ja imam ruke, ali ja mogu podići šta imam 50 kg, 100 kg. Ja njega mogu isprogramirati da on može tone podići. I sada sa tim on može napraviti puno koristi. Evo, zahvaljujući tim robotima možemo i katedralu, nešto, puno toga otkrivamo. Ali šta ako to postane dostupno svima? Da li svi znaju što treba raditi? Evo, to je ta transparentnost. Zašto je neko napravio, pa ne znam, neku kameru, zašto je neko napravio taj program, tu aplikaciju? Zašto? Kako je napravio tu tražilicu? Na temelju čega? One su još bile one stare, kada smo Google pretraživali, pa oni, kako se to zove, botovi da se stave, da neku stranicu malo onako razgoogla, da se pojavi prva. Što je bilo u interesima nekim trgovinama, nešto ovo, nekim proizvodima, da budu prvi.
Evo, to je reklama. Da li ja to smijem znati? Ja to trebam znati. Ali da li će to sve zanimati? Pa ne možete sve sada proučavati. Ali mislim da je to ta transparentnost isto jedna zanimljiva stvar. Zašto se radi to i kako funkcionira? Na temelju čega? Kakav je algoritam na temelju kojega on odlučuje svoju radnju i zašto on, recimo, pratim ovaj robot usisivač, zašto on kreće ovako na desnu stranu, ne na lijevu. Evo, samo to. Profesor Taras, došli smo do kraja s vremenom, tako da vam želim od srca zahvaliti što ste došli na ovaj susret, što ste, malo smo otvorili temu o kojoj vjerujem će biti prilike još puno razgovarati, pa evo, srdačno zahvaljujem. Hvala i vama. Evo, ako ima još možda neko kratko pitanje za profesora, imamo još, 10 minuta. Kako robot ugraditi savjest? Neko će doći u iskušenje svoju savjest ugraditi. Pa dobro, znamo li mi našu savjest? Znamo li kako ona funkcionira? To jest, ja mogu pretpostaviti, ja mogu stvoriti neki mehanizam, ja ga mogu pretvoriti u algoritam. Evo, to je to što danas radi umjetna inteligencija. Ali moja savjest, evo, nismo tu spomenuli, u stvari, dobro da ste poslije to pitali. Da li smo uopće ovo uključili negdje Boga? Nigdje. Transcendentnost. To jest, da li uopće vjerujemo u to da postoji netko koji je iznad naš. I da li u ovom razvoju svega ovoga moramo uzeti u obzir i postojanje Boga. Čini mi se da su i te smjernice Europske unije napisane bez ikakvih, da postoji Bog, postoji transcendentnost, a sada za nas što znači da postoji Bog? Znači da ovaj život nije završen, da se ovaj život nastavlja. Mi vjerujemo u vječnost. Mi čekamo novo nebo i novu zemlju. Za nas nije to kraj svijeta, kako su nas sada uvjeri, i da bi recimo naoružanje i umjetna inteligencija mogla dovesti do kraja svijeta. Za nas je to početak novoga svijeta, znači, što bi rekao ovako kršćanski, iz boljega u bolje. Znači, ne jer ovaj svijet je jako dobar, ali mi očekujemo još bolje. Dakle, mi bismo u stvari prema toj umjetnoj inteligenciji kao kršćani trebali imati jednu, sad teško je reći povjerenje na kojem načinu, ali nešto da to stvaramo nešto što će nam pomoći, na koji način upravljamo ovim svijetom, pomažemo sebi, da bolje živimo, kvalitetnije živimo, da imamo više vremena jedni za druge, da imamo više vremena i za Boga, znajući da će biti cijela vječnost sa njim. Znate, ako bi se uključio taj jedan, ja bih rekao, optimizam kršćanski u razvoj umjetne inteligencije, to bi već bilo puno. Ako bi se još uključilo u to da ni umjetna inteligencija ne odlučuje o ovom svijetu, ovom životu, da postoji i Bog koji je jači, znate, onda bismo malo drugačije shvaćali. To sam spomenuo na početku da ne znam da li postoji reset umjetne inteligencije. Da li sada možemo del pritisnuti i resetirati. To jest, pokrenuli smo jedan proces koji nema više toga. Počinjemo svaki dan shvaćati sve veći potencijal toga i mislim da smo danas svjesni toga da ako tako nastavimo, nećemo moći kontrolirati. Možda je zato tamo, malo se zaustavimo, 6 mjeseci. Možda je to biblijski taj subota ili nedjelja, jer nam treba s vremena na vrijeme prekinuti neku radnju kako bi preuzeli kontrolu nad tom radnjom. Evo, ako bismo uključili, kažem, Boga, ako bismo znali da ipak ne može sve, recimo, čak i tvornice koje proizvode nešto, zašto sve mora raditi 24 sata? Ja reći ćete, da, sada mora, evo, ne možete neku hidroelektranu zaustaviti ili nuklearnu. To mora raditi non stop.
Mi smo zada ovisni od toga i mi jednostavno ne znamo šta. Iako bi mi recimo umjetna inteligencija mogla pomoći da odem posjetim roditelje, da napravim ovo, da imam više vremena za sebe, ali čini mi se da imamo samo manje vremena. Tako, nekad se mogu nazvati samo ako sam bio doma iz ovog telefona, sada bilo gdje. Evo, tako da ima tih. Evo imam ja jedno pitanje kad ste već kod toga, znači, pretpostavljam kad spominjete ove etičke moralne smjernice, da li je poznato da možda neki teolog, pretpostavljam da postoje nekakve komisije, ako postoje. Da li su teolozi uključeni i da li Vatikan ima kakve inicijative ili projekte, ili da li na bilo koji način može sudjelovati? Pa sad je u siječnju u Vatikanu potpisan jedan dokument, nisam ga još toliko analizirao, dakle, među ovim takozvanim monoteističkim abrahamskim religijama, dakle, Muslimani, Židovi i kršćani, upravo o tome, tako reći, da se na neki način ponude te moralne smjernice, ali kažem, uvijek je pitanje da i u tim moralnim smjernicama i mi stavljamo uvijek čovjeka u sredinu. Jako je teško nama i u tom našem kršćanskom staviti taj transcendentalni element. Sa druge strane, a ljudi koji razvijaju te tehnologije, ja njima mogu reći morate tako, ali ja moram njih onemogućiti da rade drugačije. A što ako oni imaju drugačiju viziju čovjeka? Što ako oni nisu ni muslimani, ni židovi, ni kršćani? Kako ja njemu mogu ponuditi svoju moral, svoje viđenje čovjeka i reći zaustavi se, to ne smiješ? U tome je problem što donekle ko ima danas novca može to stvarati, ko nema ne može. Je li onda krajnja odgovornost i na krajnjem korisniku? Ako je to već sve razvijeno, ako tu nismo mogli kontrolirati nekim svojim moralnim svjetonazorom ili da li onda se prenosi na krajnjeg korisnika odgovornost za korištenje? Da. Pa ne mogu, gledajte, danas evo ima nas kao nekih... vjernika, oprostite, Da, kao recimo. ali ima nekih stvari koje mi danas više, u stvari skoro ne možemo izbjeći. Gdje nas je današnji svijet, možemo reći politika, ekonomika jednostavno stavila u te granice. Uzmite čak banke kako funkcioniraju, uzmite porezno, uzmite, šta ja znam, putovnice, putovanja. Vi ne možete već bez nekog dokumenta. Ja mogu ne koristiti se telefonom, ja mogu ne koristiti se nekim, mogu čak ne koristiti se strujom, recimo, teoretski, ali moram imati neki izvor energije, čak zimi da se ugrijem, to jest moram nešto smisliti. Ovo mi puno olakšava. Tehnologija mi olakšava. Jeste li na meni izvor kako ću je iskoristiti? I ne moram svu tehnologiju iskorištavati. Ali neke stvari, zato kažem ta transparentnost, ako nešto koristim, u stvari što koristim, trebao bi znati. To je k čemu to vodi, to je koje su posljedice korištenja te tehnologije. Jer danas isto vidjeli smo sa internetom, da Facebook, Instagram, ovo sve, ne kažem stvara neku ovisnost. Tako je dizajnirano je da stvara ovisnost. Ali stvara onda i neko mišljenje, utječe na moje mišljenje, utječe na izbore, tako? Utječe onda da li ćemo biti ovako, sve utječe na to. Sad, da li ja mogu skroz isključiti? Ne znam. Ja mislim da moramo biti odgojeni, obrazovani, koristiti te stvari. Je li možda rješenje u odgoju? Da. To jest ne bojati se, to jest nije to neki vrag, ono da moraš bježati, odmah svetom vodom kropiti, nije, ali moraš naučiti koristiti instrumente. Ko to moraš naučiti koristiti, znate, svako od nas uči. Tako da, evo, jedan način, za što to mogu koristiti i kako? Ako mogu se nadovezati, bojim se da
upravo to je znači jedna stvar, odnosno ključna, jer ko će sada razviti najbolju, najpametniju, onu koju će onda većina ljudi koristiti, to će biti onaj koji će najviše u to uložiti, koji ima najveću neku želju da njegova varijanta da bude korištena kao što je to želio Facebook ili sve ove društvene mreže koje jesu dizajnirane, znači Facebook, Instagram, oni su zaposlili psihologe i psihijatre koji su njima pomogli da dizajniraju takav algoritam i takav sustav koji će što duže korisnika zadržati. Znači praktički te želi učiniti ovisnim jer onda si što se više na njegovoj platformi, to je veća i njegova dobit. I današnja ekonomija je ekonomija pozornosti. Ko ima najveću pozornost, taj će najviše moći i zaraditi i najviše, pa nekako steće u svoj dobro. Tako će biti, tako je sa umjetnom inteligencijom. Pa evo tu je pitanje, možemo li mi zaustaviti? Ko će jednom Elonu Musku isključiti njegovu? Ili jednoj američkoj vojsci? Ko će stisnuti taj reset? I ko zapravo može odlučiti na kome je odgovornost za to? Gledajte, uvijek za nas odgovornost je uvijek na čovjeku. Dobro ste rekli, to jest od mene ovisi da li ću koristiti to. Ne mogu reći da čak ja odlučujem, čak ako sam prisiljen strane nekoga, evo moraš ubiti ili ću ja tebe ubiti. Ja mogu odlučiti, neću. Spreman sam podnijeti žrtvu i biti ubiti. I mnogi ljudi, muževi, žene, roditelji to rade. To je spašavaju svoju djecu, daju svoj život za druge. Sad, ali će to robot, on može biti isprogramiran. Ali ja mogu odlučiti, mene niko ne može prisiliti na kraju kraja. Tako da ta ovisnost koja se stvara, koja je ekonomski nekome korisna, jer tako ipak zarađuje, ja mislim da smo sada na što možemo utjecati. Dobro, crkva, vidite, Vatikan, biskupi, ove različite, to jest države, one mogu na one utjecati, one mogu prihvatiti neke zakone ili zabraniti neke eksperimente. Recimo, čini mi se da se na ovome genomu šta dosta je kontrolirano što se tiče, kako se zvala, kloniranje i tako ljudskih stanica, da to... Ali problem je što uvijek mogu napraviti nešto izvan zakona ako imam novaca, proizvesti, to jest mogu pokrenuti to. To uvijek postoji sada opasnost. Ali mnoge države pokušavaju spriječiti. Pa i ovo što imamo sa Facebookom, gledamo koliko često dobivaju kazne i Google, koliko to ide sada GDPR, tako, osobni podaci. Ali na kraju krajeva jedanput jedan podatak u internetu, on se tamo negdje nalazi. Samo ga potrebno je naći i ponuditi, i sad ne znam koliko sam ja zanimljiv nekome, ali ako nešto želim naći, ako znam, mogu to naći. Tako da to postoji ta jedna plan, moramo se naučiti živjeti, ja bih rekao, ovoj šumi današnje, koja je dosta, isto ima jako lijepih stabala, ima jako lijepih gljiva, ali ima i otrovnih, ima i opasnih, ima i vukova. Znate, nije ta šuma ovako, znate, samo vrt, bezopasna. Mi se u njoj nalazimo, ne možemo više, ja bih rekao, sreći. Sad, da li ga možemo kljucati i reći ne smiješ to, pa čovjek si, moraš to osjećati. To od svakoga ovisi. Tako da države koje mogu, one mogu staviti ograničenje. Ali onda imamo uvijek demokraciju koja kaže mi bismo tako, ovo krši slobodu. Igramo se. Možda smo danas ipak svjesni da previše igre s umjetnom inteligencijom može predstavljati ozbiljnu opasnost, da je moramo uhvatiti u ruke, uzdati, znate, onako, i nekako kontrolirati. Ja bih rekao, jedan od kriterija za mene je činiti dobro. To jest na koji način razvijati nešto što može pomoći i sigurno što većem broju ljudi. Pogledajte u medicini. Ja mislim da je to jedna sfera. Jest da još sigurno treba velika ulaganja, ali ipak mnoge stvari su nam sve više i više dostupne. Nisu više samo za neke, iako mnoge ostaju i dalje tamo. Ali polako, recimo, neke stvari postaju dostupne.
neki komfort koji sada koristim, koji uživam, postoje dostupniji drugi. Evo, mislim da u tom smislu vrijedi razvijati. U konačnici odgovornosti i na nama da o tome pričamo, nama kao teolozima, kao članovima zajednice, vjernicima i evo možemo to onda nekako i zaključiti ovaj razgovor. Hvala vam najljepše na svemu.